Dobar dan, ja sam Bruna Perić, živim sa troje djece u ulici Moša Albaharija. Moj je problem to što ne mogu jednostavno plaćati stan od grada Rijeke. Naime, primanja su mi 1400 kuna od pokojnog muža koji je preminuo prije 7 godina. Djecu sam mu školovala kako tako, kako ću dalje ne znam. Dužna sam 60.000 kuna gradu Rijeci, što jednostavno ne mogu to, nemam sredstava od kuda platim. 92. godine imali smo kuću na Kozali koja se nalazila u ulici Petra Kobeka 20. Kupili smo od grada Rijeke kuću na 20 godina, ali nakon par mjeseci grad Rijeka me pozvao kao na raskid ugovora. Ja sam ih pitala šta mi nude. Oni su rekli kao ništa. Da bi nakon mjesec dana dobila poziv za na sud i godinama se to vuklo, ništa se nije riješilo. Kako je muž pokojni obolio od raka pluća, išli smo u grad Rijeku da bi se s njima kao dogovorili kako da riješimo taj naš problem. Oni su rekli i ponudili nam ovaj stan ovdje u ulici Moša Albaharija u najam. I kako smo imali centar na Kozali, dali su nam i prostor kraj marketa. Ta cetarna je radila dok je muž bio živ još tih 2 godine. On je umro i propala je cetarna i ostala sam tu gdje sam u najmu stanu. Puno puta sam se obraćala gradu Rijeci, naime gospodinu Obersdelu, da me primi na razgovor da riješim ovaj moj problem. Kad god bi išla tražiti da želim s njim razgovarati, nikad da nisam mogla do njega doći, ili je bio na putu ili je na sastancima, tako da uvijek sam dobila negativan odgovor. Bila sam vjerni glasač SDP-a, gospodina Vojka Obersnela, što više nikad neću glasati, nadam se ni moja obitelj. Jednom ljudi koji su se obratili ikad na bilo koji način gdje su ljudi iz Živog zida i Saveza za promjene kojim ćemo uvijek dati glas bez ikakvih problema jer su stvarno ljudi, a ne ko institucije, naravno SDP ili tako neke. Evo, ja sam aktivist Živog zida, Marin Škibola, dugotrajni član i ovo je još jedna od obitelji koje su žrtve ovog robovlasničkog pokvarenog sustava i posljedice SDP-ove politike, isto tako i HDZ-ove. Mi gledamo svaki dan, ljudi skupljaju boce, nemaju što za jest, a ova riječka vlast, SDP-ova vlast, u cijeloj ovoj kriznoj i ekonomskoj situaciji tjera ove ljude van na ulicu bez imalo suosjećanja, a ljudi im dalje daju potporu na izborima. I sve dok ljudi ne počnu razmišljati svojom glavom, sve dok ljudi se ne ozbilje, sve dok ljudi ne vide da jednostavno zapravo samo Živi zid i Savez za promjene su na strani naroda, nikada do ikakvih promjena neće doći. Jer pitanje deložacije je isključivo političko pitanje, a očito da Vojko Obersnel i grad Rijeka nemaju nikakvog rješenja po tom pitanju, niti suosjećanja za ove ljude koji nemaju izbora drugog nego ih tjeraju van na ulicu, što uopće nije moralno. Ni humano, da. Ukoliko dođe do deložacije i ukoliko riječka SDP-ova vlast i Vojko Obersnel budu htjeli izbaciti ovu obitelj na ulicu, najmanje 100 članova Živog zida će pružati otpor i braniti ove ljude pod svaku cijenu, jer ovo tu što se njima događa danas, to nam se može svima sutra dogoditi.